Tvrtki koja će za koju godinu slaviti 100 godina kontinuiranog rada, rođendanski poklon stigao je tako nešto ranije. Iako daleko je to od klasičnog poklona, ističu u Svjetlosti, jer ovaj projekt bio je nasušno potreban kako bi tvrtka mogla dalje rasti. Jako se varaju oni koji misle da su ti novci od evropskih ili bilo kojih drugih fondova nekakav poklon. Od velike brojke polovina koju dobivate je velika, ali je polovina koju dajete jako velika. Prema tome, treba je dati samo ako vam uistinu treba. Mi smo na takav način ovaj svoj projekt i osmislili i kao što sam prije rekla, ovo su samo najvažnije stvari koje nam trebaju, treba nam još puno toga, ali morali smo nešto ostaviti za sljedeće natječaje, bit će njih još. Ovaj primjer je ogledni kako bi to danas trebalo izgledati ukoliko se želi ulaganjima, pa i uz pomoć europskih fondova ići naprijed. Mi otkad ih pratimo njihove rezultate, rastu umjereno, znači 5 do 10% godišnje, ulažu umjereno, znači ne prekapacitiraju se, ne ulažu previše novaca pa da onda kasnije dođu u problem likvidnošću. I ovaj primjer je najbolji primjer kako se financiraju projekti iz europskih fondova. Znači oni su, kao što je rečeno, imali ideju već, imali su već i projektnu dokumentaciju i građevinsku dozvolu. U pravo vrijeme je došao natječaj i to im je pomoglo, znači da lakše investiraju, da ulože manje svojih novaca i da kasnije možda investiraju u druge stvari. Županijska razvojna agencija CTR i novom je projektu bila partner i sudjelovala od same izrade do sadašnje realizacije. Za početak tvrtka je spremno dočekala prvi natječaj, a opsegu posla dovoljno govori činjenica da je projekt napisan na 685 stranica. Ništa od toga nije lako, sve je moguće naravno, ali uz jako puno truda i uz, kako bih rekla, dovoljno stručan tim. Mi smo i sa svoje strane, znači sa strane same tvrtke, imali tim koji se dovoljno razumio u sve što nam je potrebno, ali smo i angažirali dobrog konzultanta koji ima iskustvo i ne znam uistinu kako bismo bez njih, to je CTR, znači ne znam kako bismo bez njih i napravili projekt i odrađivali ga uopće. Riječ je o prvom natječaju iz strukturnih fondova, značajno izdašnijih za one koji prođu zahtjevnu proceduru. Prošli su, najbolje su ocjenjeni, zato smo ponosni, znači imali su 85 bodova od mogućih 100 i svugdje se prikazuju, znači, na prezentacijama ministarstva i agencija i svega kao jedan dobar primjer projekta. Naravno što je dosta kompliciran, dosta ima aktivnosti, dosta opreme kao što drugi projekti nemaju i stvarno provedba je vrlo komplicirana, traje, ali evo na kraju će se isplatiti, ali ipak dobi za investiciju 50% sredstava nije malo i puno olakšava buduće poslovanje. Po mnogo čemu je ovaj projekt postao ogledni primjer u Hrvatskoj, a dobrim dijelom i zbog činjenice da bi se u njega išlo i da nije bilo potpore Europske unije. Investiranje je nužnost, ističu u Kromo Svjetlosti. Da nismo sve ove godine investirali minimalno 1 milijun eura na neki način kroz izgradnju, kroz strojeve za nijansiranje, kroz opremu, kroz bilo šta, ne bismo sigurno bili danas ovdje gdje jesmo, jer jednostavno ne bismo mogli pratiti potrebe tržišta, a tržište je dinamično kao što nikada nije bilo i samo sa ono budnim okom na njemu se može pratiti korak. Naime, cijela investicija vrijedna je gotovo 17,5 milijuna kuna. Od toga su prihvatljivi troškovi 13,4 milijuna, pa je potpora Europske unije bila 6 milijuna i 700 tisuća kuna. Investicija obuhvaća novih 800 kvadrata specijaliziranog proizvodnog prostora, nabavku nove opreme, edukaciju zaposlenika i povećanje broja zaposlenih sa 124 na 148 do 2018. Sve bi to trebalo rezultirati rastom prihoda za 30%. Potvrda je to da u domaćem gospodarstvu nije sve sivo ili crno, već da može biti i za nijansu bolje, kako projekt službeno u ovom primjeru i skromno nosi ime.